Akcijski film Monkey Man upravo je stigao u hrvatska kina. Ovo je jedan razlog zbog kojega trebate pogledati i 4 zbog kojega trebate preskočiti. Prvi i jedini razlog zbog kojega trebate pogledati, tučnjave znaju biti uzbudljive. Redatelj Dev Patel u Monkey Manu pokazao je da je evidentno ljubitelj filmova o Jasonu Bournu, Johnu Wicku i filmova The Raid. Šaketanje u Monkey Manu grubo je i nedotjerano te djeluje realno. Pohvalno je to što su tučnjave režirane s pomoću dugih i širih kadrova, pa se koreografija bolje vidi. Prvi razlog za preskočiti, priča je predvidljiva i uobičajena. Monkey Man standardna je priča o osveti i sadržava sva opća mjesta jedne takve priče. Patel joj je pokušao dati dubinu s pomoću simbola i alegorija, međutim samo je djelomično uspio. Iako je tempo uglavnom dobar, destinacija na koju Patel vodi gledatelja više je nego očita. Drugi razlog za preskočiti, likovi su ili jednodimenzionalni ili karikature. Izuzev glavnog lika kojeg igra Dev Patel, drugi glavni likovi imaju tek po jednu karakternu crtu. Zlikovci tako podsjećaju na stereotipne pripadnike krim miljea, korumpirane policajce, svodnike i promotore ilegalnih borbi. Patelov lik tijekom obračuna s tim nitkovima naleti na žrtvu trgovine ljudima, međutim niti ona nema potrebnu dubinu. Scenarij je zaista najslabija točka ovog filma. Treći razlog za preskočiti, Dev Patel nije akcijski junak. Iako je pustio bradu i nabacio par kila mišića, Patel nije uvjerljiv kao borac za pravdu. U dijaloškim i emotivnim scenama puno se bolje snalazi nego u akcijskima, iako su one solidno koreografirane i odglumljene. Monkey Man je još jednom pokazao da se zvijezde akcića ne mogu napraviti, već da se one rađaju. Četvrti razlog za preskočiti, standardi su previsoki. Autori Monkey Mana uložili su velik trud kako bi njihov film mogao stati bok uz bok s modernim akcijskim filmovima, međutim samo su djelomično uspjeli. Previše je tu citata iz drugih, originalnijih filmova, a premalo inovacija. Interesantno je međutim da su srednje skupi akcijski B-filmovi, koji su nekad išli direktno na DVD i u videoteke, postali ambiciozni umjetnički projekti, maltene art filmovi, barem što se Hollywooda tiče. Živimo u zaista neobičnim vremenima. Monkey Man, rated R.